Oko 15% djece predškolske dobi treba oblik stručne pomoći. Kako bi se pomoglo roditeljima djece s teškoćama u razvoju, pokrenuta je internetska tražilica Rani klik na kojoj mogu pronaći mnoge potrebne informacije. Simboličan klik kao podrška za svladavanje prepreka na koje nailaze mnogi njihovi vršnjaci. To je baza podataka sa profilima različitih pružatelja usluga i to ono što je važno, to su pružatelji usluga koji dolaze iz različitih sektora, iz sektora zdravstva, iz sektora socijalne skrbi, iz nevladinog sektora i iz sektora socijalne skrbi. Martina Rajić, majka i djeteta kojemu je dijagnosticirana rijetka genska bolest, prošla je težak i dugotrajan proces utvrđivanja dijagnoze i određivanja terapije. Portal Rani klik bit će joj od velike pomoći. Vrlo iscrpljujuće za roditelja jer umjesto da se posveti djetetu i da bude roditelj, on je u principu i u jednom trenutku i doktor i terapeut i pravnik i sve mora sam. Tako da zato je dobro imati jednu takvu bazu. Osim pretraživanja informacija, ovo je mjesto na kojem se stručnjaci mogu povezati i izmjenjivati znanja, a roditelji svoja iskustva. Kvalitetnom zdravstvenom, ali i socijalnom skrbi za djecu koja imaju određene poteškoće, odnosno čiji roditelji sumnjaju da bi djeca mogla imati poteškoće, znači upravo tom ranom intervencijom može se puno toga postići, neke smetnje se mogu unaprijed i otkloniti. Jer pravovremenim otklanjanjem određenih smetnji i prepreka djetetu se omogućuje bezbrižno odrastanje.